Rečenice koje čujemo svaki dan. Izjave koje same izgovaramo kada smo ironične ili se šalimo. Imaju li te riječi stavljene zajedno neko sadržajno dublje značenje ili su tek isprazne floskule? Mažu li nam njima oči ili u njih učitavamo značenje kojeg nema? Pođite s nama na put razbijanja floskula i parola. Svaki narod ima onakvu vlast kakvu zaslužuje. Jesu li političari i političarke na vlasti stvarno ogledalo društva? Kvaliteta demokracije ovisi o sudjelovanju građana i građanki u izbornim procesima. Što više sudjelujemo na izborima i aktiviramo se, demokracija se više osnažuje. Ali politika je i ono što živimo svaki dan. Imamo li odgovarajući javni prijevoz? Koliko košta kila kruha ili litra mlijeka? Imamo li u kvartu park, parkiralište ili dostupan vrtić? Odlažemo li pravilno otpad? Radimo li na sigurnim i inkluzivnim radnim mjestima s redovitom plaćom? I jesu li nam usluge javnog zdravstva dostupne? To je sve politika. Politika nisu samo izbori, zastupnici u kravatama koji se svađaju u saboru ili tajni sastanci. Politika smo ti i ja. Na izborima koristimo svoje pravo da se čuje naš glas. Ali odgovorni građani i građanke su aktivni i nakon dana izbora. Prosvjedujemo protiv politika i pojava u društvu koje smatramo opasnima i podižemo glas za pozitivne društvene promjene. Glasno zagovaramo uvođenje adekvatnog građanskog odgoja, prava na pristup informacijama, prava na izbor. Zato angažiraj se. Uključi se u rad mjesne zajednice. Osnuj lokalnu inicijativu. I radimo zajedno na promjenama. Živimo svoje živote pridonoseći općem dobru i održivosti zajednica čiji smo dio. Tvoje djelovanje u zajednici u kojoj živiš je političko djelovanje. Neka institucije rade svoj posao. Čuli smo to milijun puta. Toliko puta je izrečena da više gotovo nema nikakvu težinu. Kada to čuju, građani i građanke razumiju. Institucije su spore i trome, pogoduju moćnicima. Građani ne vjeruju da je sudstvo neovisno, da policija reagira jednako u svakom slučaju, da je moguće brzo doći na liječničku pretragu bez koverte ili poznanstva. Nepovjerenje u sustav dovodi do erozije demokracije, apatije i nezainteresiranosti za građanski aktivizam. Političari su ovu rečenicu usvojili kao alat kojim zaustavljaju svaku raspravu o pogodovanju, korupciji i kriminalu. Namjernim slabljenjem institucija političari kratkoročno pogoduju vlastitim interesima, ali dugoročno uništavaju sustav koji im je omogućio da budu izabrani. Političari moraju preuzeti odgovornost za stanje institucija, ali i za svoje vlastite riječi. Kod nas se ništa ne može. To nije točno. Promjene su moguće, promjene su se događale, ali to gdje smo danas je direktan rezultat borbe onih prije nas. Mijenjanje svijeta i društveni napredak su procesi koji traju i iscrpljuju, ali nisu borba s vjetrenjačama. Povijest su do sada mijenjali uglavnom zabrinuti, angažirani i udruženi građani i građanke. Najznačajniji pomaci u borbi za ljudska i građanska prava najčešće su započinjali na mikrorazini. Od nas, običnih građana i građanki koji se udružuju da bi mijenjali ono čime su nezadovoljne. Kad se male ruke slože, sve se može. Promjene su moguće.